Više manje slučajno, iz Vizancije, i na kraju je to preraslo u ozbiljnu karijeru. Rušio sam svjetske rekorde dosta puta, nekih 7-8, ako se ne varam. Bio sam svjetski prvak jedno 15 puta, tako da se nakupilo dosta toga. Pa najbliže planovi su sad svjetsko bazensko prvenstvo u Italiji, koje je za doslovno 10 dana. Tako da ćemo vidjeti što će iz toga ispast. Plan je uvijek pobijediti, sad nekad uspiješ, nekad ne uspiješ. Nakon toga dubinsko svjetsko u Turskoj, krajem godine. Isti planovi, vidjet ćemo što će biti. Imam dva najbolja trenutka. 2011. kad sam prvi put postao svjetski prvak i srušio svjetski rekord. To neću nikad zaboraviti, sjećam se da sam tad mislio da mi više nikad neće ništa trebati u životu osim toga. Međutim, to se promijenilo, nakon tjedan dana sam htio još nešto svašta. I 2013. u Beogradu, kad sam postao prvi ronilac koji je u sve tri discipline osvojio 3 zlata na bazenskom svjetskom prvenstvu. Prvo jedna izreka jednog talijanskog ronioca koji je rekao da u ronju na dah se moraš truditi da se ne trudiš, što zvuči malo čudno, međutim dosta dobro opisuje ovaj sport, jer svaki adrenalin, svako uzbuđenje, svaka tvoja velika želja da nešto postigneš ti u biti pošteti. Niko u drugim sportovima da ti neka pozitivna nervoza i adrenalin mogu pomoći u ostvarenju rezultata, nego je to u principu koče u ostvarenju rezultata, tako da baš se moraš truditi da se ne trudiš. To je možda jedna dobra stvar za razumjeti, a druga stvar je to što mislim da ne postoji ni jedan drugi sport u kojem si toliko sam i odvojen od publike, trenera i svega ostalog dok nastupiš. Znači, prije starta si na površini, jednom kad kreneš, kad si starto, onda si ispod vode, ne čuješ ništa, ne vidiš ništa, nema publike, nema trenera, nema time-outa. Mislim da je super za sad. Neke stvari sam radio prvi put u životu, recimo trčak u umjetnoj kiši. Tako da mi je bilo stvarno zanimljivo, ovo je super cool iskustvo.